Jednoga dana u razred je došao novi dječak. On je bio iz Afganistana i nije imao roditelje jer su mu poginuli u ratu. Dječaka je udomila obitelj koja je iz Njemačke. Učiteljica je predstavila dječaka razredu. Dječaka su se čudno gledali jer je bio drugačiji od njih. Bio je tamnije puti i bio je druge vjere. Prošlo je tjedan dana i s dječakom još nitko nije pričao. Svi su ga smijavali, derali se na njega, pa čak ga i udarali jer je bio drugačiji. Bližila je se nogometna utakmica. Svi dječaci u razredu su vježbali za utakmicu. Nastavnik tjelesnog je prišao dječaku i pitao ga zna li igrati nogomet. Dječak je rekao da zna. Nastavnik je bio zadovoljan kako je dječak igrao i odlučio ga je ubaciti u tim. Došao je dan utakmice i dječatku nitko nije želio dodati loptu. Krajem utakmice dječaku ipak netko dodao loptu i dječak je zabio gol. Svi su bili sretni i grlili su dječaka jer su zbog njega pobijedili utakmicu. Dječak je bio sretan jer su ga konačno svi prihvatili i družili se sa njim.